Upoznajte svoju Bibliju, jer Božja riječ kaže: Početak je mudrosti, strah Gospodnji, a poznavanje svetih stvari donosi razumijevanje. I zato je važno da se upoznamo sa Biblijom i njezinim događajima i poukama. Kroz ovaj biblijski kviz i širok raspon biblijskih tema pokušat ćemo na zanimljiv i privlačan način predstaviti raznolikost Svetog pisma. Želimo osobe biblijskog vremena približiti nama kako bi lakše shvatili da su i oni bili poput nas. Ljudi koji su padali, ali i ustajali, plakali i smijali se, sumnjali i vjerovali, te kako bi bolje razumjeli Božju veličanstvenu ljubav prema palom čovječanstvu. Pridružite nam se na ovom uzbudljivom putovanju kroz biblijsku povijest. Dobrodošli u biblijski kviz Pitam te, pitaj me. Ja sam Andreja. Ja sam Goran i u ovoj epizodi imamo dvije kategorije. Jedna kategorija je oni su to prvi učinili. A druga kategorija bit će kojim ljudima je Bog postavljao pitanja. S obzirom da je to tvoja kategorija, postavit ćemo ti prvo pitanje koje glasi: dokle će me ovaj narod prezirati? Kome je Bog uputio ovo pitanje? Pa, evo, zanimljivo pitanje. I imamo 3 ponuđena odgovora, tako da evo, razmišljate prije nego što dobijemo odgovor. Da li je to bio Jošua, da li je to bio Kaleb ili je to bio Mojsije. U ovom stihu kojeg možemo naći u brojevima, kaže: dokle će me ovaj narod prezirati. Ovo se događa nakon lutanja kroz pustinju i dolaze na mjesto prije nego što su ušli u obećanu zemlju i narod se pobunio. U toj pobuni imali su prilike da odu i da vide tu teritoriju i kad su je sagledali, kad su se vratili sa izvještajem, mogli su reći da je zemlja kakvu mi danas znamo reći da teče med i mlijekom. Znači to možemo vidjeti u brojevima 14:11, da je Bog to rekao Mojsiju i nakon svega onoga što je Bog učinio za njih, za narod koji su prošli kroz Crno more, gdje ih je Bog sačuvao od svega ono što se događalo u pustinji tih 40 godina, gdje su svaki dan gdje je padala mana, znači Bog je hranio, oni su došli u pobunu. I onda nije čudo kada Bog kaže: dokle će me ovaj narod tako prezirati. Ono, kao kada mi danas se razočarali, ono kao pa dokle, još toliko smo nešto napravili i taj narod je tako se poneo prema Bogu. Tvoje pitanje, Andreja, oni koji su to prvi učinili, mislim da ima prekrasni vrtova na ovoj zemlji, ali tko je sasadio prvi vrt? Prvi vrt. Da li se radi o Adamu, da li se radi o Bogu ili možda o Noji? Dakle, potražimo odgovor na samom početku Biblije u Postanku 2. glavi. Bog stvara zemlju, prošlo je 6 dana, dolazi kruna njegovog stvaranja, stvara čovjeka, oblikuje ga od zemlje, udahnuo mu je dah života, čovjek postaje živo biće. I nakon toga Bog je zasadio u Edenu vrt. Jedan poseban vrt, iako je cijela zemlja bila savršeno stvorena, sve je bilo dobro, što god je Bog pogledao nakon svakog dana stvaranja, dao izjavu da je dobro. Ali jedan poseban dio je odvojio i napravio da bi tamo smjestio prvog čovjeka. Iz Edena je tekla jedna rijeka koja je navodnjavala taj vrt i koja se tamo dijelila i razdvajala na 4 rijeke. Ono što je zanimljivo da taj vrt nije bio određen samo da bi tamo čovjek uživao, da bi to bilo jedno najljepše možda mjesto na zemlji koje mi možemo samo u svojoj nekakvoj najdubljoj mašti zamišljati, ali je bila poanta da tamo Bog da i čovjeku neki posao koji za njega treba biti blagoslov. Piše u stihovima da je Bog uzeo čovjeka, stavio ga u Edenski vrt, tamo ga je i dao mu je zadaću da ga obrađuje, da ga održava, da ga čuva. Tako da Bog je već u početku vidio da čovjek ne treba biti besposlen i da samo uživa u ljepotama koje on stvorio, nego isto tako da se brine za sve to što je stvoreno i ono što je njemu povjerio na čuvanje, cijelu zemlju. Gorane, tvoje drugo pitanje. Ajde. Kaže pitanje ovako: Bog pita, koga ću poslati, tko će nam pomoći? Ovo zanimljivo pitanje i mislim da onako gledalci, ako su čitali Bibliju, mogu negdje otprilike naslutiti, ali ko bi to moglo biti? Da li je to bio Isaija, da li je to bio Zaharija ili Manašja?
Ako dobro poznajete Bibliju, vjerovatno već znate odgovor, ali evo da se malo uđemo u to. Ovaj prorok koji je ovo doživio, nalazio se u Božjem hramu, znači Boga je u viziji preneo tamo i on je video je Gospoda sa anđelima. I on kaže za sebe, teško meni, umreću, živim u narodu čija su usta nečista, a ja sam čovjek nečistih usana. Čini mi se da sada smo već bliže odgovoru od ova 3 ponuđena i točan odgovor je da je to bio Isaija. Bio jako mlad i ta odluka koju on ima ispred sebe da poznavajući narod u kom živi, kaže ja nisam dostojan tog poziva. Međutim, kada je video slavu svega onoga što Bog prikazao, rekao je evo mene, pošalji mene. U tom trenutku on je priznao sve svoje slabosti, pokazao se što je i mislio da nije dostojan tog poziva i Bog je očistio i dao mu priliku da posluži u njegovoj službi. I on postaje prorok nakon toga. Andrej, u tvom drugom pitanju mnogi su imali rođendane. Međutim, koji vladar je imao prvi proslav rođendana? Da li se to radi o velikom vladaru Egipta, faraonu? Da li se radi o izraelskom kralju Šaulu ili možda Nabukodonozoru? Evo i mene zanima, ja isto nisam siguran da bi pogodio točno. Da bi našli točan odgovor, vratit ćemo se u Postanak u 40. glavu. I tamo se odvija jedan događaj koji će nam otkriti o kome je riječ. Prisjetit ćemo se prvo Josipa, Jakovljevog sina, koji je prodan od svoje braće u roblje, dolazi u Egipat, prestrašen, sam, mlad i onda još k tome nepravedno optužen, završi u zatvoru. A u tom zatvoru se poslije nađu i glavni peharnik i glavni pekar i oni su sanjali neke snove, bili su zbunjeni, nisu znali što znače i Josip im se ponudio, rekao je Bog može protumačiti njihove snove. 3 dana nakon toga dešava se proslava jednog rođendana. Dakle, može se sada vidimo raditi jedino o faraonu. Faraon slavi rođendan, priredio je gozbu za sve svoje službenike, isto je pozvao i tog glavnog peharnika i glavnog pekara koji su bili s Josipom u zatvoru i tada se dalje dešavaju one iste stvari, točno se ostvaruje ono što je Josip protumačio iz njihovih snova. Gorane, tvoje sljedeće pitanje. Može. Kome je Bog rekao, ne želim da loši ljudi umiru? Da bi dobili točan odgovor na ovo pitanje, ili na ovu izjavu koju je Bog rekao, imamo 3 osobe. Da li je to bio Jona, da li je to bio Ezekijel, da li je to bio Isaija. Kada pogledamo cijeli stih, ne želim da loši ljudi umiru, kaže Gospod Bog, draže mi je da se promijene i da žive. Fantastičan stih koji kaže točnu prirodu što Bog želi. Prorok o kome je ovdje riječ žive u teškom vremenu i ovaj prorok se inače drugi naziv za njega prorok suda. Što znači da njegove izjave su onako bile malo teške i onako vodio je narod koji je bio težak u tom periodu i vidimo da onako, sve što im je bilo ispred njih je bila smrt i nevolje, poteškoće, nisu ga baš voljeli kao proroka i čuju ovakve riječi. A zato ovaj stih ima dva dijela. Prvi dio je ono što smo čuli da Bog ne želi da ljudi umiru, ali drugi dio stiha kaže šta Bog želi. Želi da mi živimo vječno. I govori se o tom životu, ne životu na ovoj zemlji koji je prolazan i koji je trenutan, nego on kaže ja želim da vi živite. Ta riječ govori nam o vječnosti. Bog želi da mi živimo vječno i da to bude naš smisao i cilj našeg života. Kao što je zapravo i bilo smišljeno na početku, ili tako? Točno. Vječni život za Adama i Evu i njihove potomke. Da. Ovaj stih se nalazi u knjizi proroka Ezekijela, 18. poglavlje, 23. stih. Što vrlo jasno govori onda što je točan odgovor, a to je Ezekijel. Sljedeće pitanje, Andreja, za tebe. Gdje u Bibliji održano prvo natjecanje ljepote i tko je pobjedio?
Zar u Bibliji postoji natjecanje ljepote? Pa i meni je bilo čudno kad sam to prvi put čuo, ali ajde da imam odgovor. Hajde da vidimo. Da, u Bibliji imamo nekoliko primjera žena za koje je bilo baš rečeno i napisano da su bile lijepog izgleda, da su bile privlačne. I sada idemo vidjeti da li se to možda radi o Ruti, Rebeki ili Esteri. Ovdje se nalazimo na dvoru jednog perzijskog vladara i on je imao kraljicu Vašti na koju se naljutio jer je ona bila neposlušna, nije se htjela odazvati pozivu kralja. I nakon toga kralj dobiva savjet da se izabere nova kraljica. Znači dolaze njegovi službenici mu predlažu neka se potraže mlade djevojke kroz sve pokrajine u kraljevstvu i da se odaberu najljepše koje će poslije, znači ona koja bude najljepša i koja se najviše svidi kralju, ona će postati kraljica umjesto Vašti. Da, ono što je zanimljivo je da je ta priprema prije nego što su smjeli izaći pred kralja trajala 12 mjeseci. Znači cijelu godinu. I kaže da prvih 6 mjeseci su ih uljepšavali uljem smirne, a drugih 6 mjeseci parfemima i kremama. I tek tada su one bile spremne pojaviti se pred kraljem. A isto tako, kada su išle kralju, bilo im je dopušteno odjenuti i uzeti što god su poželjele iz ženskog dijela palače. Ja vjerujem da je u većini tih djevojaka bilo zapravo to jedno zanimljivo iskustvo možda. U svakom slučaju, lako možemo sada zaključiti da se radilo o Esteri, o jednoj mladoj osobi koja je kasnije bila vrlo važna i to što je izabrana za kraljicu je bilo vrlo važno za njen narod i ona je došla na taj položaj kako bi, kad je bilo ono vrijeme nevolje da se njen narod istrijebi, kako bi se založila za svoj narod i kako bi ih spasila. A to možemo znači naći u Esterinoj knjizi u 2. poglavlju. I poglavljima okolo nalazimo dalje cijelu priču što se dalje događalo. Došli smo do kraja naše prve epizode i vjerujem da vam je ovo vrijeme s nama brzo prošlo. I pišite nam u komentarima na koliko pitanja ste uspjeli točno odgovoriti. I isto tako, ako vam se svidio ovakav sadržaj, preplatite se na ovaj kanal i podijelite sadržaj na društvenim mrežama. I vidimo se. Vidimo se.